Haljini si Marija, dobroveče, dobrodošli u još jedan odaziv. Pred nama je danas evanđeoski tekst iz Ivanova evanđelja. Riječ je o prvom Isusovom javnom čudu, o svadbi u Kani Galilejskoj. Dobro poznat tekst, je li tako, oče Dario? Jako dobro poznat. Ali još uvijek ima prostora da nešto novo naučimo o njemu. Ovite kako, ja mislim da da. Otac Dario Tokić i ove večeri s nama. Haljini si Marija, dobrodošli. Navijek je. Evo, kao što sam spomenula, dio iz Ivanova evanđelja. Uvijek imamo prostor i vi ste o tome govorili da razmatramo sami i razmišljamo i zapravo damo prostora da Božja riječ nama osobno progovori, ali nije na odmet progovoriti evo o nekakvim različitim tumačenjima koji će nam pomoći da bolje shvatimo Božju riječ. Ajmo započeti od početka, to je zašto je prvo Isusovo javno čudo bilo baš ovo u Kani Galilejskoj. Pa zar to nije baš lijepo da je Isus pobrinuo da bude radost i veselja? Zapravo na neki način ovo čudo koje ne samo da je prvo, nego i početak znamenja, kako to kaže Ivan u svom evanđelju, nam pokazuje da je zapravo čovjek u Božjem naumu stvoren za feštu. Stvoren je za sedmi dan. Znači, za dan je dan počinka, za dan odmora sa svojim gospodinom Bogom, sa svojim stvoriteljem, da zajedno se lijepo šetaju rajskim vrtom, da uživaju život. Evo, zato je to je ona Božja nakana s kojom je on stvorio čovjeka i to je ono što Isus sa svojim javnim djelovanjem i sa onim što će kasnije uslijediti, što on htio ponovno uspostaviti. Dakle, nije slučajnost da je ovo prvo javno čudo? Nije slučajnost zbog toga što u Ivanovom evanđelju on ne opisuje sva moguća čuda koje je Isus učinio, on ih pomno bira i ima ih sedam na broj koji daje dojam savršenosti, zaokruženosti i taj broj sedam je pomno odabran. Veli on na drugom mjestu, spominje na dva mjesta za završetku svog evanđelja, da Isus učinio toliko stvari, znamenja, čuda i ostaloga, da kad bi se sva popisala, ne bi stalo knjige, ne bi stalo na kuglu zemaljsku polica koliko bi to trebalo knjiga napisati da bi to bilo. Međutim, on ih je sedam pomno odabrao, ona nešto više govore o Isusu, ona nešto više otkrivaju o Isusu. Zapravo i ovo je prvo kao arhe, dakle ne samo kao prvo po redoslijedu nastanka, nego i kao ono koje na neki način je ključ za razumijevanje svih ostalih znamenja, još ostalih šest komada koji se danas u Ivanom evanđelju. E sad ste me zainteresirali, valjda ćemo je otkriti to tijekom ovog razgovora. No, ajmo nekako po redu. Ivan, između ostalog, donošenjem ove zgode želi istaknuti da Bog sudjeluje u ljudskom životu, da prati i blagoslovi njegovu radost, njegov rad i da ga u neimaštini ne zaboravlja. U prvo pravilo tumačenja svetopisamskih tekstova je da pogledamo što ima prije i što ima poslije. Dakle, da pogledamo neposredan kontekst u kojem se određeni ulomak nalazi. Prije imamo susret sa učenicima Ivanovim gdje Isusa pitaju učitelju gdje stanuješ? Gdje stanuje učitelj? Kasnije ćemo vidjeti, dakle, riječ je, to jest znamo da je riječ o gospodinu Bogu. Gdje Bog stanuje? Je li on stanuje u hramu? Je li on stanuje na nedostupnom nebu? Je li on stanuje tamo gdje ljubav, gdje se slavi ljubav, a to je svadba. Tamo svadba je slavlje ljubavi. Otvorena novom životu, otvorena punini života, otvorena radosti života. Učitelju, gdje stanuješ? Za razliku od nakon toga, odmah nakon ove svadbe u Kani, je izvještaj o čišćenju hrama u Ivanovom evanđelju. Znači, tamo gdje bi mi očekivali da stanuje Bog, tamo Isus dolazi i razjaren kad vidi od kuće oca mojega napravili ste kuću trgovačku. To nam sada je pitati, a gdje onda Bog stanuje? Da li stanuje u nekakvim našim trgovinama i u nekakvim našim pretincima gdje mi stavljamo gospodina Boga ili on zapravo stanuje u žiži života? Svakako nam i ovaj ulomak daje odgovor na to pitanje. Marija se obraća svom sinu sa vrlo jednostavnom rečenicom. Vina nemaju, to nije ni molba, ni zapovjed, ni ne znam što drugo. To je, kažu, najžalosnija rečenica u Svetom pismu. Tako vele. Ona zapravo svom sinu daje informaciju. Zašto je to tako? Točno. Dakle, na takav način se ostavlja istina, da to je jedan fini način da ljudima sugerirate, a da im ne namećete. Znači, kojim izražavate svoje poštovanje prema nekome. Ne, ajde napravi ovo, napravi ovo. Dakle, nije taj drugi moj rob, moj sluga i tako dalje. Ali ja sam evo i slobodan da slobodan sam primijetiti ono što sam zapazio, slobodan sam to s tobom podijeliti, ali tebi ostavljam slobodu da ti djeluješ. I tu je primjer, fantastičan primjer vjernice. Ne, jer na neki način da ona
nije vjerovala da Isus može nešto učiniti po tom pitanju, zašto bi mu to govorila uopće? Zašto bi mu to spominjala? To je nekako onda i uputa i za nas kako se ponašati i prema Bogu, ali i prema ljudima koji su nam dragi. To je inače karakteristika Božje riječi, da u razmišljajući o likovima koji se unutra pojavljuju i način na koji su, to su nadahnute riječi, dakle, gdje možemo pronaći puno toga za konkretnog i praktičnog za naš svakidašnji život. Da. Marija je na svadbi kao i ostali uzvanici i vjerojatno se tamo svi dobro zabavljaju. Znamo, govorit ćemo malo kasnije o tome kako su izgledale te židovske svadbe. No ipak, unatoč svom tom raspoloženju i možda razgovorima s drugima, primjećuje neugodnu situaciju u kojoj su se našli domaćini. Pa, zašto je bila neugodna situacija ako su, recimo, ljudi antialkoholičari? To nije neugodna situacija, to je dobra stvar, nema alkohola. Međutim, drugačija situacija je bila u ono doba kad se svadba slavila 7 dana, kada se je svadba zapravo su bili kralj, dakle, muž i žena su postali, taj tjedan su oni su bili kralji i kraljica mjesta, cijelo mjesto je sudjelovalo u tome i naravno oni su bili, s druge pak strane njihova obveza bila da opskrbe dovoljnu količinu hrane i pića da ti 7 dana budu zaista prekrasni svima, da ostanu u prekrasnom sjećanju. E sad vi zamislite, tamo se kaže 3. dana bijaše svadba. Znači, oni se nalaze na pola svadbene veselja, ostaju bez vina koje, kako kaže Sveto pismo, razvedruje srce čovječe. Znači, ostaju bez pogonskog goriva na neki način od veselja, od radosti. Takvu sramotu, dakle, da nisu mogli se opskrbiti i dovoljno namaknuti, dovoljno organizirati, da nisu sposobni organizirati svoju vlastitu svadbenu svečanost, takve se sramote ne bi mogli riješiti cijeli život. E, tu je katastrofa, tu je problem. Treba nastaviti živjeti sa takvim jednim žigom, pečatom na sebi. Ne, i tu je Marija bila stvarno vrlo praktična žena, žena koja, ne samo praktična, nego i empatična žena, koja prepoznala je tu muku, prepoznala je dakle, moguću problematičnu situaciju i obratila se na pravu adresu. Da, ali nije išlo kao što bismo mi možda išli sa prijateljicom ogovarati, gle kako im se to moglo dogoditi ili tako dalje. Nije išla širiti tu priču, nego je pravom čovjeku, odnosno čovjeku i Bogu, rekla tu informaciju. Pa kako u malom mjestu se svi poznaju i većinom su ljudi su prijatelji i kad su na svadbi, normalna stvar, donose darove jednim drugima i žele da uspjeh jednoga, uspjeh je drugoga, nesreća jednoga, nesreća je drugoga. Dakle, i Marija tu jednostavno nastupa ne kao ona koja se promatra sa strane, nego kao dio familije, kao dio onih koji slave. I vidi da bi to slavlje moglo završiti u nesreći i u sramoti i onda reagira, dakle, kao onaj, recimo, kao dio rješenja, kako se to danas zna reći, ne kao dio problema, da ga još više naglašava, da još više upire prstom u njega, nego kao dio rješenja. Što možemo napraviti? Gle, Isuse, ha? I to je pouka za nas, kad bismo barem tako i mi reagirali. Da, to je jedna jako, jako velika pouka. Jer što je Marija? Marija nije organizirala svećanost. Dakle, nije vodila brigu o pripremama. Ona nije odgovorna za to kako će se svećanost odvijati. Dakle, zašto se ona, šta se ona ima miješati? I mi se možemo naći puno puta u situacijama koje nadilaze naše kompetencije. Nismo ovlašteni, nismo zaduženi. U principu nas se zapravo ne bi trebalo ticati u principu. A posljedice će da se ticati. Što učiniti? Što učiniti? U tom slučaju bolje se obratiti onda Isusu. Jel? Onda će Isus već providiti način, imati povjerenje u njega. On će providiti način na koji treba dalje žati, ako mu vjerujemo. Ali i ovo što ste rekli, dakle, biti dio rješenja, a ne dio otežavanja tog problema u kojem se čovjek našao. Isus joj kaže riječi koje često se spominju kao nerazumijevanje zašto se Isus tako obratio. Dakle, kaže, ženo, što ja imam s tobom? Nama to zvuči onako malo grubo kad to čitamo. Zašto se Isus tako obraća svojoj majci? Postoji dakle tumačenje, ako razdvojimo, dakle imamo dakle, ovaj apelativ ili dakle, oslovljavanje, te stavljamo sa strane i imamo ovaj drugi dio, što ima između tebe i mene. Je rečenica koja dolazi, kako vele to egzegete, iz diplomatskog govora ondašnjeg vremena. Diplomatski govor u kojemu se u određenoj problematičnoj situaciji zapravo posvješćuju obveze ugovorne koje su preuzete nekim ugovorom.
Znači, što se ovdje zapravo želi reći? Ovdje nije riječ o prijekoru, nego riječ o tom posvješćivanju obveza. Slijedimo rečenicu koja slijedi toga. Još nije došao moj čas. Znači, on ju oslovljava sa ženom. Ta žena, dakle, ne oslovljava ju sa majka. Taj način oslovljavanja može pokazivati s jedne strane odmak od krvnih veza. Kad je u pitanju Božja volja, onda, dakle, krvne veze ne mogu biti jače i snažnije od ove povezanosti sa Bogom, našim stvoriteljem koji nas je stvorio i koji nas želi otkupiti. A s druge strane, dakle, kad je naziva ženom, tu se onda može shvatiti i vidjeti također lik one kćeri Sionske, one zaručnice, dakle, kao slike Božjeg naroda, kao zaručnice koja treba, dakle, sklupiti ili obnoviti onaj savez i onu vjernost svoju Gospodinu. Vidjet ćemo kasnije da ima još više tih aluzija koje upravo su upućuju na obnovu saveza. Na obnovu saveza. Prema tome, ona je lik crkve kao žena, ona je lik, dakle, crkve koja treba doživjeti tu obnovu saveza, ali u svoje vrijeme. Dakle, i na svom mjestu. Nije ona ta koja zapovijeda, niti ona treba zapovijedati, nego treba biti usklađena i u skladu sa Božjom voljom, sa njegovim časom. Još nije došao moj čas. Taj čas označava onaj Božji plan kako Bog rješava stvari u našem životu. Ali se to upućuje na neki način kao pouku i nama koji, jer Marija nije ništa tražila. Dakle, ona njemu došla samo s informacijom. Marija nije ništa tražila, ali Isus je isto bio inteligentan i kao čovjek je bio inteligentan. Iznoseći tu, zašto ona njemu donosi tu tvrdnju? Zbog čega mu donosi tvrdnju? On je prepoznao emociju Marinu koju ima. Zašto mu se Marija uopće obratila? Pa Marija je živjela s njime. Ona ga je odgojila, postavila na noge, naučila ga govoriti. Dakle, sve. Ona je znala kako kroz 30 godina kako Isus reagira. Iz te blizine i bliskosti s Isusom ona je znala što Isus može. Znači, i vjerovala je da hoće pomoći u nevolji ovoj obitelji, možda čak i rodbini njihovoj. Prema tome, taj njezin stav, odnosno on je prepoznao, dakle, da ona na fin način, na obziran način, s puno poštovanja, od njega traži intervent. Ali također smatra da taj intervent treba biti usklađen sa Božjim planom spasenja. Vratimo se malo na ono što ste spomenuli, da je zapravo Božja volja iznad krvnih veza i ono što Bog želi iznad toga što od nas obitelj očekuje. Na kraju krajeva, Isus je bio i Marijin sin. Oni su imali povezanost majčinsko-sinovsku i Isus je sasvim sigurno bio poslušan svojim roditeljima, pa tako i Mariji. Ali ipak u ovim situacijama je važnije ono što Otac od njega očekuje, Otac nebeski. Sjećamo se da druge scene iz Evanđelja Markovog ovog puta, kada se govorilo da Isusa da je izvan sebe, znači da je malo skrenuo. Zato su došli njegova braća i majka i njegova braća su došli jer se govorilo da je izvan sebe, da ga obuzdaju. Tako uvodi tu scenu evanđelist Marko. Međutim, Isus odgovara. Dakle, Isus što radi? Isus nije izvan sebe. Isus namješta evanđelje. To je nekim ljudima nerazumljivo, pa su ga proglasili da je izvan sebe, da je lud. Ali on kaže, ko je moja majka, ko su braća moja? Dakle, ono što mi je činiti, ono što je Božja volja u mojemu životu, to ima prednost. Bog je na prvom mjestu. Dakle, poštujem, on je poštivao. Sjetimo se, nedavno smo slušali, kad je bilo blagdan svete obitelji, slušali smo kako je Isus bio ostao u hramu i kako je pitao i raspitivao se oko tih svetih knjige. Kad su se vratili, zašto sam to učinio? Žele smo se tražili. Postavio, dakle, svoje osjećaje kao kriterij za njegovo djelovanje. On kaže, zašto ste me tražili? Zar nije znate da mi je biti u onome što je od Oca mojega? Da mi je biti u Božoj volji? Dakle, u tom smislu je jasno Isusovo opredjeljenje da je povezano sa Bogom jača od bilo koje druge zemaljske povezanosti, naravne, stvorene povezanosti. Isus je bio i Bog i čovjek, mi smo samo ljudi. Kako prepoznati, jake su taj nekakav osjećaj obveze prema obitelji, jake su te naše emocionalne, osjećajne veze i teško je ponekad se uzdići iznad toga i čuti, odnosno razlučiti što je ono što Bog želi od mene, a što je ono što oni koji su mi dragi žele od mene. Jako ste lijepo rekli jednu riječ, razlučiti. Jako je teško razlučiti, to znači da treba dati posebnu pozornost tome. Znači, jako teško, ali ne i nemoguće.
jako teško, zato što nemamo vremena za sastati se sa sobom. Isus, da bi našao vremena, ustajao je prije svih ostalih. Još za mraka bi se povlačio na osobu i tamo bi se molio. Da bi razlučio šta je to Božje, a šta je njegovo. Da li treba osnovati kliniku Kafarnaum, polikliniku, dakle za sve različite vrste bolesti i tamo nastaviti liječničku praksu, praksu taumaturga, dakle onoga koji liječe, ili treba ići dalje propovijati po drugim gradovima i mjestima. Znači, to razlučivanje je teško, može biti teško, ali nije nemoguće. Ako damo Bogu prostora i vremena da nam On progovori, to je ta osobna molitva koju nam ne može niko zamijeniti. Čak ni naša pobožnost i naše pobožne vježbe i on je tradicionalan način na koji mi kao svi drugi, dakle, izvršavamo svoje vjerske dužnosti, ne može zamijeniti taj osobni kontakt sa Gospodinom, tu osobnu molitvu, to osobno predanje i pouzdanje i preispitivanje vlastitoga života u Božjemu svjetlu i Božjoj prisutnosti. Evo, rekli ste da Isus koristi nekakav, ajmo reći, diplomatski način obraćanja Mariji i da time što joj se obraća kao sa ženo, a ne majko, miče na neki način tu njihovu vezu. Ali Marija unatoč tome odgovara, odnosno govori slugama, što god vam rekne, učinite. Dakle, s nekakvom sigurnošću da će Isus unatoč tome što je ovo rekao, ipak nešto poduzeti. Pa Marija ga poznaje. Najbolje poznavanje dolazi iz bliskosti. Kad su ljudi zajedno, onda se najbolje upoznaju. I kaže, ima ona neka izreka, ona engleska ili koja, dakle, da ako želiš upoznat čovjeka, onda jedan daj hodaj u njegovim cipelama, ne? znači, pokušaj se uživiti u njegovu situaciju, ili pokušaj živjeti zajedno s njime, pa ćeš vidjeti kakva je zapravo, dakle, ta osoba. Prema tome, kako je ona živjela 30 godina sa njime, onda je znala da tu nije riječ o nekakvom grubom odbijanju, da to nije riječ, nego da je riječ o tome da sad Isus započima svoje javno poslanje. Znači, da sada, dakle, ona mu je do tada zapovjedila, rekla, odi u dućan, donesi ovo, odi, skoči, donesi vode ovdje, napravi ovo, napravi ovo. To je do sada ona radila. Sad započima Isus ovo javno djelovanje. Sad Isus dalje zna što sam treba raditi, odnosno ono što ga Duh Boži, dakle, ono što mu Bog Otac naredio da treba napraviti. I znači, sad je stvar u tome, ajde, idemo sad, postavimo se svaki na svoju, u svoju ulogu i svaki na svoje mjesto. Idemo dalje, ne? Ja se dobro sjećam, mene to je moja nečakinja jako dobro postavila na svoje mjesto. Jedan put kad sam, kako sam inače odsutan od familije, a zajedno smo odrasli, od malena smo zajedno odrasli u istom moje kućanstvo, tako da sam ih ja čuo od malena kako su bili. Bili smo jako lijepo i blizak odnos razvili, ali kako sam ja kasnije onda krenuo i za svećenike i sve skupa, tako sam se i udalio. I onda za mene na neki način ta nečakinja moja uvijek ostala ona mala nečakinja od prije. I onda jednog dana, tako kako jedan put kad smo, baš sam bio odlazio, onda sam tako isto nekako, ili sam nešto rekao, ili nešto što je bilo primjereno više malom djetetu nego li sad već jednoj osobi koja je već odrasla, onda je rekla, Dario, ja više nisam malo djece. I meni je to bilo dosta. U tom trenutku mi je stavila na svoje mjesto i ja sam shvatio, da, ona više nije mala dijete, to više nije ona mala. To je sad već odrasla osoba i tako je trebam tretirati. I rekao sam, imaš pravo. Ne? Znači, nema nikakve uvrede, nema ničega, samo treba postati svjestan situaciju koju zazivamo. Dakle, i svjestan promjene. Govorimo o prvome javnom nastupu Isusovome. Dakle, dolazi do promjene u životu njihovome. Ne? Ali činjenica je da nas često povrijedi to što ne dobijemo reakciju onakvu kakvu smo očekivali i da netko kad ga nešto zamolimo ili kad nešto stavimo... Ma to dobijemo takvu, upada vam u riječ namjerno, zato što takvu reakciju imamo onda kad smo usmjereni na sebe. Ako smo usmjereni na onoga koga volimo, ako tu osobu volimo, ako smo usmjereni ispravno na nju, nema problema uopće. Nema problema. Nema problema za puno teže stvari. Naći ćemo mu izgovor, čak i za stvari za koje drugi mogu shvaćati kao uvredu, mi ćemo naći to kao za izgovor za to. Nema problema. Kad se mi, ako osobu volim i ako mi je stalo do nje, onda ne mislimo o tome kako se ja osjećam i da li ta osoba dovoljno zadovoljava moje osjećaje i tako dalje. Ne iskoristavam tu osobu, ja jednostavno je volim i dajem se te osobi. Prema tome, ona mi je u fokusu, a ne kako se ja osjećam i onda moja očekivanja od toga i tako dalje.
Dobro, to si treba priznat da smo sebični u tome. Često si mi sami ne priznajemo to, nego je ova druga osoba kriva što nije ispunila naše očekivanje. Tu ste u pravu. Slažem se. Za razliku od učenika koji su te zapravo trebali vidjeti znamenje da bi povjerovali, Marija je i prije tog čudesnog događaja s pouzdanjem je čekala Isusovu riječ i upućivala je druge da je drže. To je ovo što ste vi rekli zato što ga poznaje, ali nije samo stvar toga da ga je poznala, da je bliska, nego jednostavno evo, imala to povjerenje da će Isus učiniti ono što je potrebno učiniti. Pa, povjerenje raste iz poznavanja Isusa. Ako vi znate s kim imate posla, onda znate što možete od njega očekivati. Znači, ona očito nije očekivala da će ju Isus povrijediti. Nije očekivala da će Isus da će se on uvrijediti na njezin intervent i tako dalje. Nego je bila uvjerena da će on sigurno nešto dobroga napraviti. U redu, samo u svoje vrijeme. Ok, poštujem tvoje vremena. Ne mora sad to biti, odmah kad ja kažem. Nisam važna ja u toj cijeloj priči. Važno je da se pomogne ljudima. I zato se ona miče sa strane i pušta njemu. Ali i vjeruje da će nešto napraviti. Da ga zna. Koliko bi nama život bio lakši, pogotovo vjernički život, koliko bi nam bio lakši, kada bi bolje poznavali Boga. Ne? Da imamo bolje iskustvo osobno susreta sa gospodinom, pa makar i kroz šutnju, makar i kroz traženje, makar i kroz ove druge stvari. Ali vidiš onda, Bog ti upravo i kroz takav jedan, možemo reći, neverbalnu komunikaciju, ti otkriva puno o sebi. Otkriva ti i o tebi, i o sebi, i o odnosu koji imaš. I otkrivaš da zapravo te Bog voli, da te nosi i da koliko je nježan prema tebi i koliko, bez obzira na to koliko ti ne ispunjavaš ono očekivanja koja misliš da bi trebao ispunjavati u tom odnosu i ostaloga, kako je njemu ipak stalo do tebe i stalo mu ipak da tvoj život bude kvalitetan, dobar, lijep, da bude na neki način svjetlo, ne samo za tebe, nego i za druge ljude oko tebe. A to možeš onda kada ga bolje poznaš, kad shvatiš kakav je, ne? Da, ali ovo je važno što ste rekli. Mi zapravo ne možemo upoznati Boga ako nismo upoznali sebe. I imam osjećaj da Bog nakon nekako strpljivo i polako nam otkriva sliku u nama samima. A često se jako teško nosimo upravo sa istinama o samima sebi. Zato o tome smo već bili govorili u prethodnim emisijama. Zato nam teško pada i šutnja. Jer u toj šutnji otkrivamo Boga, kako otkrivamo Boga, tako otkrivamo i neke istine o sebi s kojima se teško nosimo. Mi možemo otkriti Boga da ne otkrijemo sebe. Postoje takve situacije. To je bilo recimo Pavlovo obraćanje pred Damaskom kad je doživio ono što je doživio. Znači, mogu biti takve izvanredne situacije. Ali ono što pravi kvalitetan odnos, to nije osoba koja je nesvjesna sebe u odnosu na druge, nego to je osoba koja je svjesna i svjesno sebe predaje druge osobe. Zato nas on uči samospoznaje. Zato nam on otkriva detalje koje mi možda čak ne bi ni htjeli znati o sebi. Otkriva nam strane koje nam je neugodno prihvatiti. I tu onda, ali je neophodno, ako kažemo da je ljubav, da se ljubav može živjeti u potpunosti, ona mora biti slobodna. Mora biti slobodna. Slobodna i od vlastitih slabosti. Znači, ako ja znam koje su moje slabosti, onda ja te slabosti ne vladaju sa mnom, nego ih ja mogu prikazati gospodinu. To je ono što radila mala Terezija. Mala Terezija je bila svjesna svojih slabosti, a zato što je bila svjesna svojih slabosti, onda joj nisu bile prepreka za doći do gospodina. Oni su bila motiv da dođe do gospodina. Kaže, ja ne mogu doći do neba, ali ti me možeš sa svojim rukama podignuti. Ti mi možeš oprostiti i moju malenost i nedostojnost neba, ti možeš nadoknaditi, dakle, s time da me digneš gore. Ti ćeš biti moj lift koji će me odvesti u nebo, kaže mala Terezija. Znači, to je kad čovjek upoznaje sebe. Zato nam Bog u svom pedagoškom djelovanju s nama, to je jedna od osnova duhovnog života, da ti pomaže da prepoznaš sebe, da bi tvoj dar i tvoj odnos s njime mogao biti, dakle, slobodan i potpuno kompletan. A ne da imaš neke kosture u ormaru, krokodile ili ne znam što god, neke zvijeri ili ostalo, čega se i sam bojiš. Bog je istina, tko živi u Bogu, živi u istini. Ta istina nije, s jedne strane, kad se nas tiče, ona nije uvijek lijepa. Ali gledajmo s druge strane, gledajmo Boga. Bog je predivna istina. I onda ta naša mala istina se utapa u toj Božjoj istini milosrđa, praštanja, dobrote, ljubavi prema nama i želje da mi budemo dionici njegovog života. A to tako često puta zaboravljamo.
Dobro, ako se još malo zadržimo na toj temi samo spoznaje, činjenica je da ne samo da nema pravog odnosa s Bogom, ako nismo sami sebe spoznali i upoznali, nego nema pravog odnosa i iskrenog odnosa i s ljudima oko nas. Mi često, pa to i psiholozi govore, često neke svoje greške i mane projiciramo u drugima i često druge doživljavamo upravo kroz ono što je u nama, da toga nismo ni svjesni, nego mislimo da je to nešto što pripada drugome. Ja obično burno reagiramo na one stvari koje ne prihvaćamo kod sebe. Često puta to zna biti slučaj. Točno, ja bih htio samo naglasiti da samo spoznaja nije preduvjet da bi čovjek poznao i imao odnos sa Gospodinom. Dakle, ali ona je sastavni dio toga odnosa. Ali, i ako ste lijepo primijetili, i dio svakoga zrelog, odraslog odnosa u životu, dakle, i u odnosu prema djeci, i u odnosu prema bračnom drugu, i u odnosu prema prijateljima, prema poslovnim partnerima i ostalome, samospoznaja čini važan čimbenik da ti odnosi mogu biti kvalitetni. Jer inače nas nepoznavanje sebe, odnosno nas može učiniti talcem nekih naših mana i da stalno ponavljamo iste pogreške. I ne možemo nikako naprijed ići. I ne možemo poboljšati odnose. I upropaštavamo sami svoj život. Kad nam Gospodin Bog otvori oči, kad nam pomogne, ali ne samo izravno, nego također i preko ljudi s kojima se susrećemo, preko njihovih kritika, preko observacija koje nam možda nije drago čuti i ostale stvari, ali ako ih u Božjem svjetlju, u Božjoj prisutnosti, ako promislimo o njima, ako razmislimo i ako vidimo da su u pravu, zbog čega onda ne tu spoznaju iskoristiti za vlastiti napredak? U kojem smislu? U redu, ja imam takvo ograničenje, imam takav način ponašanja. U nekim situacijama to može doći jako dobro. U drugim situacijama mi to može biti velika košnica i prepreka. Ali, Isuse, molim te za duha razlučivanja, da mi i molim te da me upozoriš kad je to loše, da nek me Duh Sveti potakne sa svojim poticajem da to ne radim. Ne? Ja sam dosta temperamentan po naravi i kad neke stvari idu, znam dosta emotivno reagirati, dosta naglo. To neki put može biti jako dobro. Inače su to emocije, pa ako hoćete i srdžbe i bijesa, neophodne, zato bi se promijenila neka situacija koja se smatra, to vam daje energiju, dakle da možete promijeniti nešto što smatrate nepravednim, što nije dobro. Ali nisu sve takve situacije i nije to univerzalno sredstvo za rješavanje stvari. Dapače, na drugim mjestima katastrofu se može napraviti. Ne? Kao slon koji uđe u staklarnicu pa onda sad pretražuje. Jel? Dakle, neprimjereno i pretjerana reakcija. Dakle, molim Gospodina da me prosvjetli i da dobijem te potice. Dario, pretjeruješ, stani malo, smiri se, udahni zrak. Nemoj odgovarati sada, odgovori sutra i tako dalje. I hoće, dragi Bog pomaže. Ja uvijek ne poslušam, ali Bog pomaže. Kad ste spomenuli te kritike, ponekad nas nešto jako zaboli, nešto što mislimo da nije istina o nama, ali nas svejedno jako, jako boli, neprestano o tome razmišljamo, jako smo ljuti što netko se uopće usudio nam to reći. Zapravo, ako to nije istina, to nas ne bi trebalo na takav način uznemiravati. Uvijek nekako kad osjetimo, čini mi se da je dobar put ipak ići preispitati samog sebe, ima li ipak malo istine u tome što nam je netko rekao? Točno, dobro je preispitati se. Jako ovo je delikatna tema i zahtjevala bi jednu posebnu obradu, pogotovo sa psihološkog stajališta. Zbog čega? Zbog toga što neki ljudi idu tako daleko u preispitivanje da im se sve postaje motiv za preispitivanje, pa ih se blokira dalje za akciju. Što je opet pretjerivanje. Što opet nije to. Dakle, preispitujemo se onim stvarima koje nas blokiraju za ići dalje. Ali ne sad koristiti, ne sad da mi je svaka situacija najmanja, da je sad postaje motiv i blok za dalje, to nije normalno, to nije potrebno. One stvari koje priče i koje vidimo da imaju loše učinke, tu dakle treba se dati razmatranje, uvesti u molitvu svoj život, dakle ne samo duhovne autore čitanja i ovo, nego i svoj život uvesti u razmatranje, dopustiti u jednom periodu inkubacije da Božja riječ da nas hrani i osvjetljava, pa da dođe ona riječ koja je baš za nas, ona rema koja je baš za nas, da dobijemo dakle Božju poruku, prepoznamo Božju poruku za nas u toj situaciji. To je neophodno, to treba biti. Ali s druge strane,
Velim, nije nužno da se uvijek i u svemu na svačemu... Ha, to sam htio reći, da, ispričavam se. Svašta mi ide po glavi. Kažem, tema je to koja bi se dala široko obraditi. Vidite, kada nam ljudi govore stvari koje mi ne želimo čuti, ili koje nisu istinite, i znamo da nisu istinite, a to nas opet vrijeđa, i to nam govori opet o nama. I govori nam da nam je jako stalo kakvu sliku imaju drugi ljudi o nama. Znači, da nam je jako stalo do te slike. Jako nam je stalo do slike koju ćemo mi pokazati, što kažu nas, imidža, koju ćemo mi pokazivati drugima i kako će nas onda prema toj slici mi mislimo da će se ovo drugi ljudi doživljavati. Kad to ne uspijemo pomoću takvih to doživljavamo, onda se bunimo protiv toga i tako. Ono, to znači da smo robovi tih ljudi. Robovi smo načina kako će... Znači, želimo živjeti tako da se na neki način svidimo ljudima, odnosno da se svidimo onoj slici koju smo sami stvorili o tome kako bi nas ljudi trebali doživljavati. To su te psihološke zavrzlame koje u duhovnom životu nas zapravo na koncu dovode do holosti. Kao korijena svih tih zavrzlama i ostale stvari. Ono što bi bilo dobro i poželjno i pravo za koje treba ići je da čovjek bude slobodan od toga što drugi misli. Ali da bi mogao biti slobodan od drugih, gdje ćeš onda naći svoju usporedbu, s čime ćeš se naći onda usporediti, gdje ćeš naći svoj oslonac o tome što trebaš misliti o sebi? Mi kao duhovna bića smatramo da to treba naći u Bogu. Znači u svom osobnom odnosu sa Gospodinom. Ono što na koncu kažemo u svoje savjesti. Ne ono po onoj savjesti, ako je po savjesti, onda je krava naša. Ne toj savjesti, dakle, iskrivljenoj i zainteresiranoj, nego savjesti u kojoj se čovjek stvarno susreće sa svojim Bogom. I onda gdje je u jednom dakle, iskrenom, jednom naučenom, dakle, već ja bih rekao i naviknutom vrednovanju svojih postupaka i svojih životnih situacija, gdje stječe svoju sigurnost, ne, ja sam na Božjem putu, ja sam na pravom putu. Ovo je bilo dobro. Pogledaj šta su Isusu radili, šta su o Isusu govorili, da je pijanac, da je izjelica, da se druži sa prostitutkama, da se druži sa grešnicima svakakvih vrsta, da je sudjelovao ovamo ili onamo, da sad ne navodim aktualizacije koje se mogu napraviti. Dakle, prema tome, dakle, to je sastavni dio života, to me ne briga. Briga me jesam li ja na pravom putu, da li je moja savjest mirna, da li sam ja u ispravnom odnosu sa Bogom i sa sobom. Ako jesam, stvari će doći na svoje mjesto. Kao što su došli sa Isusom, o njegovom uskrsnuću i ostalo. Da, baš mi je drago da sam vas to pitala, zato što često možda baš ne razmišljamo o toj svojoj psihološkoj dimenziji koja opet nije odvojiva od duhovne. Dakle, čovjek je i duh, duša i tijelo i sve te tri komponente treba uzeti u obzir kad razmatramo, odnosno razmišljamo o sebi i o drugima. Ali i vratimo se mi na evanđelje. Dakle, nakon što se odvio ovaj dijalog između Marije i Isusa, Isus se obraća slugama i kaže im napolite... Ne Isus, Marija. Aha, da, pardon, ispričavam se. Nakon njihovog dijaloga Isus se obraća... Da, ali što je Marija rekla prije toga? Rekla im je što god vam rekne, učini. Tako je, Marija ih je pripremila na to. I što ih je pripremila? Što god vam rekne. Ja bih volio da ne preskočimo olako ovu riječ, jer je jako važna ta priprema. Zamislite da Marija nije to rekla, da ih Marija nije pripremila. On kaže, napunite te posude s vodom. A ko si ti, šta hoćeš? Zašto se ti miješaš? Šta se ti miješaš? U čem je problem? Znači, Marija ih je pripremila da će doći Isus, da će on intervenirati i da vrijedi ga poslušati. Sve što vam rekne, učinite. Sve što vam rekne. Znači, ono što se vama bude činilo da nije, da nema smisla ili da je uzaludno ili da je bez veze, nemojte to tako. Ja, na moj obraz, učinite. Ja imam iskustva s njim. Sve što vam rekne, učinite. Znači, taj priprema je jako važna. To pripremu pravi Marija. I zato često puta u duhovnosti imate ono po Mariji k Isusu. Ne? Zašto? Ma ne zato što bi ona bila spasiteljica. Nije ona spasiteljica, Isus je spasitelj. Ali zato što se ona priprema za susret sa našim spasiteljem. Na najbolji mogući način. Jako mi je ovo baš sad cijelo lijepo. I znači onda se Isus obraća poslužiteljima i kaže im napunite posude vodom i piše evanđelist Ivan, ondje je bilo 6 kamenih posuda. Pa sad podsjetimo naše gledatelje koja je bila svrha
tih posuda s vodom? Sam evanđelist piše da je bilo za čišćenje 6 kamenih posuda. Obredi čišćenja su bili uobičajeni i propisani u Mojsijevom zakonu u različitim životnim situacijama. Tako je Isus, ako ćete čitati u 7. poglavlju Markovog evanđelja, on tamo kaže i tako i Židovi, ništa ne uzimaju ako šta donesu izvana, onda sve to moraju oprati sa tržnica i niti jedu šta ako prije toga nisu pomno oprali ruke i tako dalje. Dakle, to su bili dakle, sudovi, dakle su se uzimala dakle, voda za ta čišćenja koja su bila obrednog karaktera, a imali su dakako i svoju higijensku funkciju su imali. Ne? Zanimljivo je ovo, da se kaže da ih je 6 koji se pomalo, vidimo, bi mogli se shvatiti, ako ih ima 6, neki autori to shvaćaju kao aluziju na 6 dana stvaranja. Ili u 6. dan stvoren čovjek. Ovdje slavimo brak koji je zapravo što? Nastavak stvaranja čovjeka. U braku nastaje novi čovjek, novi čovjekov život. Jel tako? Prema tome, u slavljenju braka, dakle, zapravo se slavi 6. dan, slavi se dan stvaranja čovjeka. Znači, 6 je tih posuda. One su ispražnjene. One su od kamena. Od kakvog materijala su bile ploče na kojima je bio pisan Mojsijev zakon koji je trebao dati život izabranom narodu? Na kamenim pločama. Kao da se nekako... Kao da se na neki način ispraznio taj stari zavjet. Kao da neki način nema više one snage dakle, da donese prazne posude. Dakle, nema snage da donese običnu vodu, a kamoli radost u život. Kao da se izgubila ta radost i izgubila se ta životajnost tog Mojsijevog zakona. Kao, jel, u slikovitom govoru. Onda se kaže, dakle, to je to, napunite ih vodom. Voda, ako govorili smo već o ovim naznakama stvaranja, pa voda je bila, dakle, prostira se bezdan duh, dakle, bila je voda tamo se, kako kažu tamo da je bilo, duh je Božji lebdio nad vodama. Ona je bila prisutna u početku stvaranja. Prije nego što je išta stvorilo, to je, dakle, na neki način materija prima od koje je zapravo nastalo sve ostalo. A s druge strane, ta voda kasnije će postati, ona je zapravo glavna materija u krštenju. I zapravo je krštenje, dakle, mi stavljamo vodu, a Bog pravi vino. Mi krstimo djecu sa vodom, a Bog im daje božanski život, život vječni. I pretvara ih u svoju djecu. Ne? Znači, zanimljivo, dakle, opet novo stvaranje koje nastaje, dakle, i u krštenju. Prema tome imamo tu puno tih znakovitih detalja koji nam daju razmišljati o stvarnostima, sakramentalnim stvarnostima koje crkva živi. Dakle, Isus koji donosi, pazite, to je početak njegovog djelovanja javnoga, Isus koji dolazi, dakle, donosi novi savez, novu rasporedbu spasenja, na novi način. Ova stara kao da se je iscrpila, kao da više nema više ni životajnosti, nema više ni radosti, ali sad dolazi Isus, ne zamijeniti, nego dopuniti, usavršiti, kako kaže na drugom mjestu u Matejevom evanđelju. Usavršiti to. Znači, napunite vi sa vodom, a on će dati vino. I evo, rekli ste, dakle, to su bile nekakve nejasne zapovjedi poslužiteljima. Marija ih je na to pripremila, jer nakon što je rekao napunite posude vodom, donosi evanđelist Ivan njegove sljedeće riječi, zagrebite sada i nosite ravnatelju stola. Dakle, mogu uopće zamisliti te poslužitelje koji rade jednu potpuno nejasnu stvar, grabe vodu iz posuda za čišćenje i nose upravitelju stola. Ali ajmo najprije reći zašto se nosilo ravnatelju stola. Pa nisu se, no, sigurno se nije voda nosila, iz posuda jasno. Za čišćenje, sigurno se nije nosilo ravnatelju stola. Ali ravnatelj stola je bio onaj koji je bio odgovoran za odvijanja vezana u stol. Prema tome, on je bio taj koji je znao kad što ide na stol. Kad što. I on je govorio, ovo vino ćete spremiti, to ćemo kasnije dati, nije dobro. Ajmo stavit ćemo ovo koje je bolje, stavit ćemo naprijed, kao što čujemo u evanđelju. Ne, ako znate i to zbog čega je za ta stvar, no, dok su trijezni, da znaju lijepo uživati u vinu i da znaju lijepo o vinu komentirati itd., onda je važno da vino bude dobro, da se lijepi komentari daje o vinu. A kad se ljudi već pomalo ponapiju, kako on veli, onda je više nije toliko važno kakvo je vino, važno je da je veselje, da je društvo, da je zabava, onda može i ovo malo lošije dobro proći. A normalno sad da nema uvijek savak ogromnu zalihu 7 dana,
cijelo mjesto, da ima ogromnu zalihu samo dobroga vina. Prema tome, između ostalog, nije samo pitanje vina, pitanje također i hrane, pitanje ovoga, pitanje onoga. Znači, kad ćemo poslužiti vinski gulaš, kad ćemo staviti tortu svadbenu, kad ćemo... Razumijete? Znači, ravnatelj stola je taj koji određuje što će se, kako će se stvari odvijeti i što će se u kojem trenutku staviti od onoga. On ima kontrolu nad svim time. I oni mu sad donose na Isusovu riječ, dakle, on treba prosuditi sad, hoće li to što će oni s tim napraviti? Ja ne znam u kojem trenutku je se predvodio. Da li su oni nosili vodu ili je to već bilo vino unutra? Ja to ne znam. Tako da ne znam ni koje bi moglo biti, u kojoj fazi bi moglo biti njihovo čuđenje, jer su znali da je ono bila voda, a ravnatelj kuša vino i to jako dobro vino. To ne znam. Ali je on ona osoba koja je trebala odlučiti što dalje i kako dalje. On je sigurno bio svjestan toga da je vino nestalo. I ravnatelj uistinu kuša vino i kaže ti si čuvao dobro vino sve do sada, objasnili smo kojim je redoslijedom imao. Znači to je bilo ne bilo kakvo vino, nego Isus je stvorio dobro vino. Odlično. To je bilo iznenađenje od vina. Prvo, ravnatelj stola je znao s čime raspolaže. Zato da bi mogao rasporediti, mora znao s čime raspolaže. Ovo je bilo iznenađenje. Znači, ono vino koje je bilo najbolje što je imao, stao je on je sam ravnatelj rasporedio na početku. Ovo, pa ti si čuvao dobro vino. Znaš, nisi mi govorio o njemu, nisi mi ga uopće pokazao. Ali to je dakako bilo samo jedan način da se pokaže superiornost toga vina, dakle, njegova kvaliteta koja je, mogli bi reći, božanskog porijekla, kako je jest, u odnosu na ono vino koje je samo rad naših ruku, jel? Kažu neki bibličari i egzegete da se ravnatelj obraća zaručnik, jer zaručnik je rekao to ti si čuvao dobro vino sve do sada, a zapravo zaručnik jest onaj koji je to vino darovao, odnosno stvorio. U simboličkom smislu, da. Uopće se ne spominje zaručnica nigdje, ha? Nemate spomena o zaručnici. Uopće nije važno zaručnik je ovdje spomenut samo u tom kontekstu, ma nije ništa ni progovorio, kao u kontekstu dakle svadbe svega, ali se otkriva da je pravi zaručnik zapravo kako se zove, Isus, ne, koji sad nastupa prvi puta u javnosti, da je on zapravo pravi zaručnik kome Božem izabranom narodu, koji je prikazan u slici Marije. Marije kao žene, kao kćeri Sionske, zaručnice gospodinove. Kako, dakle, taj odnos, zaručnički odnos, odnosno dakle, odnos braka, je česta slika kod proroka kad žele opisati odnos Boga i njegovog izabranog naroda. Ovdje se to aktualizira. Ne? Ovdje se to aktualizira. Znači, to je taj narod koji vjeruje da Isus može, hoće i da to radi, dakle, da obnavlja savez izabranog naroda sa svojim Bogom. Idemo dalje sa ovim odlomkom iz Ivanova evanđelja. Odnosno, prije nego što zaključimo. Zapravo, ta slika stvaranja nečega novoga i ne bilo kakvog novoga, nego čudesnog novoga iz onog što mi zapravo imamo. Vi ste spomenuli i na krštenju kako mi donosimo vodu, a Bog zapravo daje ovaj božanski identitet. Kada dopustimo gospodinu Bogu da on doista bude protagonist našega života, on nam donosi jednu kvalitetu života koju mi sami svojim silama nikad ne bi mogli ostvariti. Ja to mogu ovako reći i mogu govoriti o nekom svom iskustvu koje, dakle, međutim, to svak treba zapravo sam iskusiti. Šta je, mi ćemo reći, a šta je trebalo Svetom Franji? Pa bio je bogat dečko, bio je popularan, mogu imati curu koju je htio, bio je stalno po zabavama. Što mu je trebalo, dakle, sa to? Ali on je znao da je ovaj život... Dakle, život kad se potpuno svukao, potpuno gol postao pred svim svojim sumišljima. Dakle, život u kojem je bio slobodan od svega, od svoje obitelji, od toga što će drugi misliti, od toga. Život bio je slobodan od svega, ali bio slobodan za Boga. To je ono. Slobodan od svega znači biti također nigdje. Biti da pusto meni. Ali kad si slobodan od svega, zato da budeš slobodan za Boga, onda Bog ispunja svoj život na jedan način na koji sam to nikada ne bi mogao napraviti. Najljepše stvari u životu su one koje nismo sami napravili, tako da, nego koje su nam drugi darovali i poklonili. Svoje povjerenje, svoju ljubav, šta god hoće, svoj život ako hoćete i tako dalje.
Činjenica je da je zapravo Isusovo čudo učinio u skrovitosti. Dakle, niti ravnatelj stola, niti nitko od uzvanika nije znao otkud se stvorilo sad ovo vino. Znali su poslužitelji koji su svjedočili tome i saznali su učenici da li evanđelista ne otkriva na koji način, jesu li poslije pričali ili na koji način su saznali, i kaže da je Isus učinio svoje prvo znamenje i objavio svoju slavu, te povjerovaše u njega njegovi učenici. Dakle, njima je bilo potrebno tako jedno, kako evanđelist Ivan kaže, znamenje, da bi oni povjerovali u Isusa. Govorimo o početku Isusovog javnog djelovanja. Dakle, oni nisu imali iskustvo života zajedničkog sa Isusom. Nisu znali previše puno o njemu. Na njih je, neke od njih je uputio ih je Ivan Krstitelj ih je uputio na Isusa. Ne? Marija je znala, ona je imala vjeru, ona je prva vjernica. Ne? Ali oni su sada, vjerojatno također, kako ih je Marija pripremala one sluge za Isusa, tako je vjerojatno pripremila i učenike, što se je vidjelo kasnije, znamo, iz Černakola, kad su čekali Duha Svetog i tako dalje. Znači, ona ih je dakle pripremila da shvate na ispravan način što to znači. Znači, oni su gledali, zar iz Nazareta može što dobro izaći? Sad su vidjeli da može. Sad su vidjeli i shvatili su, budući da su također bili i vjerski pismeni, i shvatili su i također zahvaljujući Marijinom prisustvu, zahvaljujući kasnijem druženju s Isusom, ovo piše evanđelist nakon što su se stvari dogodile, dakle ne izravno kao izvješće od ovoga, nakon što su se stvari dogodile, oni su shvatili da, ovo je dakle, našli smo Mesiju. Našli smo Mesiju, kako je rekao Andrija. Ali to je rekao kada je samo na riječ i samo na ono malo iskustvo susreta sa Isusom što je imao, a ovdje su imali dakle jedno iskustvo i ticalo se njega osobno, a ovdje su imali iskustvo jednog, možemo tako reći, javnog nastupa, ali u skrovitosti, u tišini. Dakle, Isus nije privukao pozornost na sebe. Međutim, to je očito bila poruka, ona koja je bila potrebna dati učenicima, da shvaćaju da nisu uzalud krenuli za Isusom. Kao što puno puta Isus kada zove ili želi da ga izbliže, da ga slijedimo, onda nas privlači sa nekakvim hranima, sa slatkim mlijekom, utjeha, sa dugačkim molitvama itd. A onda pošaljete među gubavce, među siromahe, među ovakve onakve koje su marginirani itd. da radiš u njegovom vinogradu, jer posla je puno, a radnika malo. Prebrzo mi je prošlo, približavamo se već kraju ove emisije, ali htjela sam još svakako dobiti odgovor na pitanje. Kad ste na početku emisije rekli da je Ivan s razlogom izabrao 7 čuda i da 7 znamenja i da se zapravo nakon ovoga, premda nije bio njegov čas, su se neke stvari počele događati, odnosno neke su se stvari počele mijenjati. Što se to mijenja u Isusovom životu i djelovanju nakon ovog prvog javnog čuda? Dotad je Isus, dakle, nije javno djelovao. On je bio, dakle, taj život u skrovitosti. Sad je nastupilo, dakle, njegovo javno djelovanje i sad, dakle, kreće njegovo propovjedanje. Avantura sa učenicima, sukobi sa njegovim suparnicima i ostaloga, koji će ga dovesti do križa, na kojem će se razotkriti taj njegov čas. Čas taj njegov će biti čas, a ja kad budem uzvišen, sve ću ljude privući k sebi. To je njegov čas. Smrt na križu. Taj čas je prepoznao evanđelist Marko u svome evanđelju na taj način kad je dao u usta onome rimskom stotniku da kaže u istinu ovaj čovjek bijaše sin Božji. A prije toga Isus u evanđelju nikome nije dozvolio da govori tko je on. Nije dozvolio ni zlodusima i tako dalje. Go umukni, ušuti. Ali ovdje kad ga vidiš na križu, kad ga vidiš u najvećem dokazu ljubavi koji ti može pružiti, a to je da umire za tebe, sad ga smiješ priznati da je on Mesija, sad ga smiješ priznati da je on, dakle, Sin Bože, sad ako prepoznaš u ljubav u tome što Isus za tebe učinio. Za nas križ nije strašilo kad je Isus na njemu. I Isus na njemu nam je dokaz dok li ide Božja ljubav. I znamo da je Isus pobjedio križ i pobjedio smrt. I zbog toga, dakle, ono je nama dokaz ljubavi i znak ljubavi. I zbog toga nosimo na svojim srcima i želimo ga imati po svojim prostorijama u kojima živimo, da nas trajno podsjeća koliko smo voljeni i koliko nam je Bogu stalo do nas.
I zato je ovo čudo prvo važno i tumač za sve, jer smo stvoreni za feštu sa gospodinom. Stvoreni smo za ljubav, iz ljubavi i za ljubav. Stvoreni smo zato da naš život traje. I Bog će, ne po našim zaslugama i po našim sposobnostima, tjelesnima, nego po tome što Bog je kadar vodu u vino pretvoriti. Bog je kadar smrtnoga čovjeka za besmrtnost učiniti, dakle da živi vječno. I kao zaključak, kako možemo dopustiti Bogu da promijeni naš život, da iz vode našega života napravi vino? Slušajmo Mariju i pogledajmo njezin, on uzor vjernika. Tražimo Isusa u blizinu. Dajmo mu priliku da nam kaže ono što nam on ima za reći. Ne možemo samo mi njemu govoriti. Pokušajmo osluškivati ono što Isus nama želi reći u našem životu. Povjeravajmo mu svoj život kroz svoju molitvu. Dakle, razmišljajmo o svom životu u svjetlu Božje prisutnosti. Dakle, i nastojimo dakle, slušati, ustrajati, čak i onda kad nam se čini da smo odbijeni, ustrajati u povjerenju. Zato da se i mi uvjerimo, kao što su se uvjerili mnogi sveci prije nas, da se Bogu isplati vjerovati. Da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube, kako veli apostol Pavao u Poslanici Rimljanima. U svemu. Znači i ovim nevoljama koje su trenutni dio naše egzistencije, ali koje su samo jedan mali isičak između dvije vječnosti, one u kojoj nas je Bog zamislio i one u kojoj on želi s nama imati zauvijek. Evo, Marija nam je najbolji primjer da postanemo pravi Isusov učenik i da ostvarimo ono što je Bog namirio sa čovjekom. I tako neka bude. Oče Dario, hvala vam što ste i večeras bili s nama. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Neka vas prati Božji blagoslov. Doviđenja.